Dobar dan, poštovani gledalci. Drugi je dan prvomajskih praznika. U gradovima u Boki živo. Završava regata Tera da Mare u Novom, na Savini je osveštan Novi Vinograd, u Budvi se zahuktao karneval, više gostiju nego istog dana prošle godine. Izdvojeni događaj ram su za sliku Boke danas. Evo i ostalih aktualnosti. Nakon praznika biće poznato da li će Herceg Novi ili Cetinje biti titular kandidature za Evropsku prijestolnicu kulture 2021. godine. U prisustvu čelnika Hercegnovske opštine, brojnih privrednika i građana, Mitropolitan Filohije sveštao Savinski minograd sa 8000 čokota. Uprko lošem vremenu, mnoga jedra razvijena su drugog dana regate koja večeras završava dodjelom priznanja hoće li Herceg Novi ili Cetinje biti kandidat za europsku prijestonicu kulture 2021. godine odlučit će nakon praznika ministar kulture Pavle Goranović. Prije ove odluke predstavnici pet crnogorskih opština Herceg Novoga, Tivta, Kotora, Budve i Cetinja na sastanku u Ministarstvu kulture dogovorili su da zajednički krenu u projekat kandidature. Nakon zvaničnog objavljivanja nosioca projekta slijede intenzivne pripreme, pošto je 23. oktober krajnji rok za aplikaciju koja će biti predata Briselu na razmatranje. Europska kulturna prijestonica je laskava, ali i skupa titula. Budžeti ranijih evropskih prijestonica kulture varirali su od 5 milijuna pa do milijardu eura. Samo za prvu fazu projekta potrebno je izvojiti 300.000 eura, a proces kandidature u prosjeku traje između 8 i 10 godina. Kandidati za Europsku prijestavnicu kulture 2021. godine bit će poznati 2017. Riječ je o najvećem evropskom projektu kulture čije prednosti su ogromne, a prema zvaničnom izvještaju Evropske komisije se na jedan uloženi euro gradu, regiji i državi vraća 8 do 10 eura. U kompleksu Manastira Savina, na površini od 1,2 hektara, zajedničkim trudom Manastirskog bratstva i Zorana Obradovića, vlasnika vinarije Savina, koja radi skoro dvije decenije, podignut je vinograd sa 8000 čokota, a nakon liturgije osveštan u prisustvu čelnika Hercegnovske opštine, brojnih privrednika i građana. Neka gospod blagoslovi vinograd, ovaj simbol Hrista Boga našega čokota, života, i kroz njega da blagoslov Boži počiva na ovoj svetoj obitelji, na našem arhimandritu, igumanu ocu Varnavi, njegovoj brati i neka ovo bude na blagoslov, na zdravlje i spasenje i prosvećenje priložnika i dobrotvora ovoga vinorada, vinograda. Vinarstvo je tradicija pomalo zaboravljena u Boki, ali je vrijeme da je neko živi. Saradnja manastira i vinari Bradović čini se kao dobar put. Evo ja mogu da kažem ovom prilikom da smo u posjedu starih mapa ili kako bi rekli iz katastra podataka koji kažu da su još u 17. vijeku na padinama Savinske Dubrave, u stvari na ovoj strani prema moru, da su tu bili vinogradi pod tadašnjim nazivom, jer je to bila Venecija, Tera Vinjata. I to je bio jedan od razloga zašto smo se mi pridjelili da nekako vraćamo tu staru tradiciju ovom području. U porodici Zorana Obradovića vinarstvom su započeli da se bave iz hobija, ali hobi polako prerasta u posao koji ipak neće previše razvijati. Dominantan će ostati kvalitet ovdje smo samo želim da kažem posadili pored ovih sorti međunarodnih koje smo imali u svom vinogradu pored kuće posadili smo jednu staru sortu autohtonu crnogorsku žižak to je bijelo grođe koje je nekada u boki se koristilo za dobijanje dezertnih vina i prošeka tako da smo uz pomoć podgoričkog instituta dobili te sadnice i nadamo se da ćemo i sa tim grožđem i sa tim vinom polako ovaj, vraćati tu tradiciju. Crno, bijelo, roze vino savina već osvaja tržište ne samo na Primorju i u Crnoj Gori nego i šire vino i rakija travarica su i nagrađivani a zahvaljujući novom vinogradu u ponudi će biti i prošek. Mi smo već od prošle godine kao vinarija izašli na tržište i dobili priznanje za tu našu proizvodnju tako da je sada Savina vino prisutno u svim restoranima, hotelima i u Crnoj Gori i van se polako širimo. Naša proizvodnja nije velika, mi ne želimo da toga napravimo neki veliki biznis, nego to će ostati u nekim okvirima porodičnim i manastirskim njihovog vinograda. Prvi rod danas osveštanog vinograda na Savini očekuje se za tri godine. Drugi dan preko jadranske regate Est 105, odnosno Terra da Mare, obilježilo je ružno vrijeme s kišom i vjetrom, koje nije spriječilo razvijanje mnogih jedara u Hercegovskom zalivu. Regata u organizaciji jedriličarskih klubova Jugole Grakalić i Jovo Dabović startovala je nakon 11 sati. Finalni program trodnevne sportsko-turističke manifestacije trebalo bi da bude upriličan večeras na trgu Belavista u 19 sati. To bi bio prvi put da dodjela Nagrada po želji organizatora regate sa italijanske strane bude održana u starom gradu. U slučaju lošeg vremena program će biti realizovan u dvorani Park. Prema riječima Predraga Vukčevića, predsjednika Jedriličarskog kluba Jugole Grakalić, spremljen je i prateći zabavni program, a bit će i domaćih delicija i priganica. Nagrade će dodijeliti predsjednik Hercegnovske opštine Nikola Gojković, načelnik sekretarijata za društvene djelatnosti Vladimir Đeletović i sponzori. Ovogodišnja jubilarna, deseta preko Jadranska regata, okupila je rekordan broj učesnika, pa je u Novski zaliv tokom jučerašnjeg dana uplovilo 50 sedam jedrilica. Međutim, rezultati su bili najlošiji do sada jer je vjetar bio slab pa su učesnici skoro poslije samog starta sa italijanske obale do novoga plovili na motore. To nije umanjilo fantastičan prizor jedrilica na ulazu u boku i punih vezova gradske luke, niti omelo domaće i turiste koji su tokom dana i noći guštali na škveru. Predstavljanje zajednice Italijana Fulvio Tomaca iz Umaga i zajednice Italijana Crne Gore iz Kotora organizovano je u Kotorskom kulturnom centru Nikola Đurković. Učesnike je pozdravio predsjednik Crnogorske zajednice Italijana Aleksandar Dender izrazivši zadovoljstvo zbog susreta koji je uvijek dobra prilika za promociju znanja, iskustva i prijateljstva među narodima koji dijele iste vrijednosti, kulturu i pripadaju istom mediteranskom okruženju maslina i vina. Predsjednica zajednice iz Umaga Floriana Basene Meze Radin, govorila je u istom srdačnom tonu i podsjetila da zajednica Umagu, kao jedna od najstarijih u Hrvatskoj, funkcioniše od 1948. godine. Aktivna je i otvorena za sve generacije i sve nacionalnosti. Luka Kotor u petak 8. maja priređuje prezentaciju iskustva Hrvatske u korišćenju fondova EU Prilike za Luku Kotor. Prezentacija će se održati u konferencijskoj sali upravne zgrade u Parku Slobode, a govorit će direktor sektora za financijske institucije, poslovne informacije i ekonomske analize Hrvatske gospodarske komore Zvonimir Savić. Radionica promocije međunarodnih vježbi u slučajevima izlivanja nafte u moru bit će održana utorak, 5. maja, u sali Instituta za biologiju mora u Kotoru. Radionica je segment projekta Hazard, čiji je cilj zaštita životne sredine mora u slučaju zagađenja sa plovnih objekata. Paninari Vjeverice iz Kotora sutra organizuju prvomajski uranak na jazu. Ovo je treća godina da paninarski klub organizuje jedan dan za odmor, igru, vježbu, kupanje i druženje. Okupljanja je u 8 sati kod hipermarketa Laković u Grbdu. Agencija Allegra krstarenja iz Kotora u svojoj ponudi ima i aranžman u okviru kojeg je i krstarenje brodom Costa Mediterranea 9. maja po cijeni od 169 eura. Kako kažu iz agencije, za tri dana krstarenja ovim brodom sa polaskom iz Kotora i lučkim taksama uključenim u cijenu možete obići Trst i Split. Jedan od interesantnijih aranžmana istim brodom je i Kotor, Kefalonija, Krv, Dubrovnik, Trst, Split, po cijeni od 399 eura svaki sedam dana od maja do novembra. Pozorišna predstava A gde su kokoške, autorski projekat glumica Monike Romić i Tatjane Kecman igraće utorak 5. maja u Velikoj sali Kulturnog centra u Kotoru. Pored njih u predstavi igra i Tijana Dapčević u specijalnog gosta Igora Lazića Nigora. Iz Herceg Festa je najavljen program za prvu polovinu maja. U Dvorani park se u utorak 5. maja održavaju dva programa. Prvo će u Foajeu biti otvorena izložba radova mlade ruske umjetnice Maše Bender koja je diplomirala na Umjetničkoj akademiji u Berlinu. Radovi su kombinacija grafika, fotografija i videa, a njima, kako kaže autorka, pokazuje svijet kakvim ga ona doživljava. Nakon otvaranja izložbe planiran je koncert Adama Evalda, šveđanina koji kaže da ga niko ne može ograničiti dok svira svoju muziku, jer ova umjetnost ne poznaje granice, ni idejne, ni državne, a scena za koncert može biti cijeli svijet. Zanimljiva pozorišna predstava planirana je 11. maja. Nastupit će članovi Sankt Peterburškog pozorišta teatra Handmade, koji je jedini glumački kolektiv na svijetu koji stvara večernje spektakle, a akteri se izražavaju samo rukama. Oni će odigrati predstavu Time for Run. Poslije sprovođenja konzervatorskih mjera u ateljeu područnog odjeljenja Centra za konzervaciju u Kotoru, u stalnu postavku muzeja grada Perasta vraćena je istorijska slika Marko Martinović uči ruske kneževe i boljare pomorstvu. Kako piše Boka News, upravo je to povod za predavanje o njenom značenju i važnosti očuvanja kao jedinstvenog kulturnog dobra koje će se održati utorak 5. maja u muzeju grada Perasta. Slika je autentično svjedočanstvo o pedagoškom djelovanju kapetana, pomorskog trgovca, pisca i hroničara Marka Martinovića, koji je učio grupu pitomaca Petra Velikog teorijskim i praktičnim pomorskim vještinama u Veneciji i Perastu od 1697. do 1698. godine. Ovo likovno djelo velike dokumentarne vrijednosti sa imenima sedamnestorice ruskih knežava i boljara nastalo 13 godina poslije njihovog boravka i učenja u Perastu, potvrda je ne samo početaka organizovanog pomorskog obrazovanja, već i prvih veza Rusije sa Crnom Gorom. Marko Martinović je prvi u nizu istaknutih pomorskih ličnosti iz Boke Kotorske, koje su doprinjele pomorskom usponu Rusije u vrijeme Petra Velikog. Atmosferu Budvanskog festivala osjetili su danas svi koji su bili u centru Herceg Novog, dok su članovi Hercegnovske NVO Maškare defilovali gradom uz ritam dvadesetak bubnjeva i dinamiču koreografiju četvrdesetak maski. Malo smo izdjeli taj manji performans čisto za Herceg Novi da, da nas ljudi vide i da nas upoznaju malo. Karneval u Budvi međunarodnog je karaktera ove godine sa porukom da nije ljubavi ne bi svijeta bilo, a Novske Maškare ga posjećuju drugi put. Večeras imamo nastup, tamo nastupamo negdje na sredini. Inače, u Budvije jako onaj poseban događaj svakako i doživljaj. Masku i koreografiju članovi NVO Maškare osmislili su zajednički. U masku smo smislili mi svi, onako, da kažem da smo svi imali udjela u tome, tako da nije bilo tu nešto odvajanja, da je neko više za, ovo, neko za ono. Pored dobre zabave i provoda, ova razigrana i vesela ekipa, koja je nedavno imala zapažan nastup i na karnevalu u Rijeci, očekuje da će po povratku Herceg-Novi donijeti dobre vibracije i da će nam prenijeti pozitivne utiske. Peraštani su juče, po tradiciji, kitili mađ. Marija Brajinović iz mjesne zajednice Perast Podsjeća da prema tradiciji svakog 1. maja mještani kite stablo mladog brijesta kao znak veselja radi početka najljepšeg proljećnog mjeseca, a znači i nadu u bolje sutra. Po običaju, posljednji mladoženja bere stablu brijesta i postavlja ga na centralni peraški trg ispred crkve Svetog Nikole. Kao posljednji oženjeni ove godine, mađ je podigao Marko Kašćelan. Stablo mještani kite flašicama mlijeka, vina, suvim kolačima i raznobojnim trakicama. Nakon toga mještani gosti obilaze grad uz zvuke tamborica i pjesmu i svi zajedno odlaze u kafanu na bijelu kafu i suve kolače koromane. U 15. kolu Južne futbalske regije za seniore sutra od 16.30 u Radovićima se sastaju sloga i orijene, a u ponedjeljak 4. maja u istom terminu snage će odmjeriti sloga Stari bar i Hajduk. Pjetlići i pioniri Grblja i Bokelja igraće sutra u Radanovićima dvomeč u okviru 19. kola Južne regije za mlađe kategorije. Susred Pjetlića dva tima koji odlučuje o tituli prvaka počeće u 11. pionira u 13. sati. Bilo je to, poštovani gledaoci, sve u našoj informativnoj emisiji. Prijatno veče i vikend i budite se nama i sutra.